Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mama u fokusu u organizaciji Udruge Fokus. Kao što to volim reći svaki put, mame su jako važan dio našeg društva i zapravo u ovim emisijama im želimo dati i vrijeme i prostor gdje se mogu izraziti i gdje mogu ispričati svoje neispričane priče. Danas je sa mnom u gostima Sanja Roškar. Sanja, dobar ti dan i dobrodošla. Dobar dan, Petra, hvala na pozivu. Kao što to obično biva sa mojim gošćama, nekako prvo pitanje je da malo kažeš više o sebi. Znači, tko je Sanja? Šta bi ti rekla našim gledateljima? To je zapravo teško pitanje za mene. Ne znam kako druge tvoje gošće reagiraju, ali evo, možemo početi od toga da, znači, ja sam Sanja Roškar, udana za Marka Roškara, majka sam troje djece, predivne, prilično velike već. Odrasla sam u Karlovcu kao gradsko dijete, međutim uvijek u nekakvom kontaktu sa prirodom, što je stvarno obilježilo i evo sad život kojem sad težim. Zanimljivo je možda da završila sam školu u kojoj su išli i moj tata i moj djed i Stjepan Radić i Nikola Tesla. Wow. I nekako kad to pomislim, ima nešto što tuda mogu povezati. Šta da ti još kažem? Uvijek sam bila zainteresirana za nekakve drugačije stvari od nekakve tipične ženske ideje, uređivanja, nekakve vanjskog izgleda i takvih stvari. I zapravo sam uvijek tražila u svemu nekakav smisao i nekakvu dubinu. I zato sam se dosta teško nalazila ljudi s kojima se mogu ovako povezati i sklopiti. Dovelo me to, moje traženje me dovelo do toga da sam izabrala studij psihologije. Znači, razmišljala sam o tome da li da idem na fiziku ili na psihologiju, jer sam tražila uvijek tražim tu neku povezanost i nešto dublje, nekakve uzroke, to mene jako inspirira i zanima. I evo, desilo se to da pri završetku studija psihologije, znači postala sam profesor psihologije, sam zapravo shvatila da sve ono što sam naučila su, kao i sve druge stvari u životu, nekakvi standardi i ideje koji mene iznutra i moju dubinu ne zadovoljavaju. I sa nekih 25 godina otprilike sam se u uspješnosti svega što sam prošla do tad, sam se našla na najnižoj točci u životu, jer mi je nekako sve, nisam u tome svemu nigdje našla ništa što ima čvrst temelj i što mi je značajno. I u tome trenutku mi se desilo zapravo da me Bog susreo na skroz čudesne načine i totalno mi promijenio život. Znači, to je bio trenutak da sam ja shvatila da ima dubina za kojom vrijedi tragati. Ima nešto što vrijedi otkrivat, ima nešto u čemu vrijedi potrošiti život i tad sam tek počela upoznavati sebe. Tako da tvoje pitanje tko sam, evo, ima nekakav uvod, ali šta će biti još se ne zna. Ono što me baš fascinira vezano za tebe, ti si već i bila naša gošća na radionici Mame za mame i pratim tvoju grupu na Facebooku i fascinira me upravo ovo što ti kažeš, da živiš izvan tih nekakvih uobičajenih okvira. Konvencionalnih. Da, i to mi je super, ali prije nego što krenemo na to specifično, prošli tjedan smo obilježavali tjedan braka. Pa što za tebe znači tvoj brak? Da li ste slavili uopće tjedan braka? Jeste imali neki trenutak za sebe, ti i tvoj suprug? Pa, odgovorit ću ti na ovo prvo pitanje koje sam pitala. Brak je za mene apsolutno top prioritet. Znači, nema u ovom svijetu ništa što smatram toliko važnim i toliko značajnim kao moj odnos s mužem. Zato što iz svega što znam, znam da mi ljudi dobro funkcioniramo samo onda kad imamo podršku, kad smo voljeni, kad smo poštovani, kad smo prepoznati. I to je ono što ja dobivam iz svog braka i što moj muž dobiva iz našeg braka. I možda je zanimljivo, recimo drugačije od drugih brakova, to što smo mi svoje najveće krize prošli
prije nego što smo se vjenčali. Znači, to je bilo strahota šta smo mi prolazili. I za nas je samo vjenčanje zapravo pobjeda. I od tog trenutka mi znamo da se za brak treba boriti, da trebamo ulagati i stvarno jako radimo na tome, ali ne na način da prolazimo seminare, iako je to super, nego smo prepoznali da što se mi više povezujemo, da što se mi više otvaramo jedno drugome, što više razgovaramo o svemu, da iz toga primamo, iz tog odnosa primamo ozdravljenje koje nam treba. Primamo, znači stvarno se mi mijenjamo kao osobe na najbolji mogući način. I zbog toga sam ja uvijek, moj muž kaže da sam ja jako uspješna u jednoj stvari, a to je da sam njegova žena. Predivno. I meni je to stvarno, znači nemam nikakvu ambiciju pored toga koja mi je značajna. Evo, to je nama naš brak. Reklama za naš tjedan braka koji je prošao. Tako je. I mi uvijek tražimo zapravo, svi znaju da najbolje poklone, rođendanske ili bilo kakve za nas je uzmite nam djecu da mi imamo vrijeme zajedno. I tu je vrijeme gdje mi rješavamo probleme, jer ne smatramo probleme problemima, nego mi smo svjesni da je problem manjak vremena zajedničkog u kojem mi ispunimo jedan drugom baterije. Da. Sa svoje troje djece ste se odlučili na jedan veliki korak. Ja sam te tako i najavila u prošloj emisiji. To vječno pitanje život u gradu, život na selu, znači odnosno život u prirodi. Vi ste se odlučili iz grada preseliti u prirodu. Kako je do toga došlo? Što vas je dovelo do toga? I malo nam opiši kako izgleda sad taj vaš život u prirodi. Da. To je, dobro si rekla da je to stvarno veliki korak i za nas je bio velik korak koji je trajao već do ovog trenutka više godina i još uvijek traje. A razlog je bio taj što, teško je to reći, razlog je bio taj što sam ja počela upoznavati samu sebe. Moram reći, više od bilo čega drugoga. I moj suprug je vidio da je krajnje vrijeme da iz stresa koji sam ja doživljavala kao mama troje djece, zatvorena u grad gdje je puno buke, gdje je puno obaveza, gdje je puno zahtjeva, gdje je puno ljudi, gdje se uvijek nešto dešava. Sa moje troje djece koji su svaki imali svoje potrebe, mi smo živjeli na trećem katu u centru grada koji je umjesto parkića imao kavezića. I jednostavno je došao je trenutak gdje ja više nisam mogla izdržati. I zapravo ono što znači da sam ja prepoznala sebe je da sam ja napokon shvatila da sam stvarno veliki introvert, što znači da moj svijet se sastoji najviše od mog unutarnjeg svijeta, koji je stvarno jako bogat i koji treba svoj mir i vrijeme za procesuiranje. Jer ako ja ne uzmem za to vrijeme i ako si ne nađem mjesto za to, onda zapravo mi se kapaciteti smanjuju do te mjere da ja nisam niti u stanju za majčinstvo, niti za bilo kakve druge obaveze. A zanimljivo je bilo u jednom trenutku mjera roditelja odgojitelja, ako znaš za to. Da, da, da. Znači, meni je ta mjera došla, evo, ja imam još uvijek dojam da je to Bog sredio za mene. Mm-hmm. Toliko sam ja oduševljena s tim i to je isto jedan dio upoznavanja mene s obzirom na moj manjak ambicije za bilo kakvim poslovnim uspjehom, za bilo kakvim, znaš o čemu pričam. Mm-hmm. Znači, ja cijenim žene koje su za to sposobne, ali ja nikako se nisam mogla uklopiti. Jednostavno, nije mi to nikako sjedalo. Posao od 8 do 4 ili nekakvi konvencionalni načini funkcioniranja ili uključivanje u nekakve sustave uobičajene. Jednostavno nisam mogla u tome funkcionirati. I kad sam rodila treće dijete, bojažljivo sam počela razgovarati s mužem na način da bi ja stvarno htjela malo ostati s djecom doma. I tada se čudesno otvorila ova mjera. I ja sam to prihvatila i kad sam ušla u to da napokon mogu se rasteretiti i biti mama,
što je za mene stvarno jako velika i vrijedna stvar. I evo, moje mišljenje da za ženu je dovoljno da radi u životu ono što je potrebno da bude majka i da odgaja svoju djecu. Naš život je bio totalno kaotičan, unatoč tome. I onda smo vidjeli da ono što nam je potrebno je više mira, više prirode i više povezanosti, jer smo se našli u tom otuđenom svijetu gdje se više nismo mogli sresti ni sami sa sobom ni jedni s drugima. Evo, to je nekako bio razlog zašto smo se odvažili. Inače smo kupili zemlju na granici Zagreba što dalje moguće. I moj muž bi rekao da on nikad nije pristao na to da ide na selo, nego smo mi htjeli otići u prirodu. Vidjeli smo da je za našu djecu jako potrebno da idu u prirodu. Jedno naše dijete je darovito, a svi su visoko osjetljivi jednako kao i ja, što znači da naši živčani sustavi funkcioniraju drugačije. To znači, kad kažem da smo visoko osjetljivi, to je ona osobina ličnosti koja je karakteristika otprilike 20% populacije, koja čini nas drugačijima u funkcioniranju. Što znači da sve stimuluse, bilo iz okoline, bilo iz unutarnjeg doživljaja, jače i dublje doživljavamo. Znači, bilo da su to misli, bilo da su to osjećaje, bilo da su to, evo, buka, trakice na majicama, gumbići, znači svačeg ima tu u našim obiteljima. I mi smo takva obitelj. I mi smo stvarno imali za potrebu da ozdravimo, mičući se iz grada, u prirodu. Imam jedno takvo dijete o kojem ti pričaš, visoko osjetljivo, pa znam šta to znači. Ne mogu zamisliti da ih je i više, to je stvarno, priroda je itekako onda potrebna. Pretpostavljam da osim igre vani, na zraku, kreativnosti koju djeca pronalaze u prirodi, da li imate vrt, da li sadite biljke, da li imate životinje, kako to izgleda kod vas? Mi učimo zapravo, mi ozdravljamo i učimo se povezivati sa prirodom. I ono što sam govorila, da uvijek tražimo nekakvu dubinu i smisao, što sam starija vidim da najdublje stvari možemo naći u jednostavnosti i u mirnom životu. To je nekako moje učenje, to je pouka iz ovog što pokušavamo ući za sebe i za našu djecu. I što imamo više mira, to imamo više života. I to je taj život za koji mi čeznemo. Da imamo više zajedništva, da imamo više radosti, da imamo više avantura. Mi čeznemo za tim avanturama. I kad živimo uključeni u prirodu, to je svakodnevna stvar. Nebo je svako jutro drugačije. Kao neka razglednica od Boga. Životinje su svuda oko nas. Ta povezanost sa životinjama i ta ljubav koju ti daju životinje, ta jedna razdraganost koju ti možeš doživjeti u kontaktu sa životinjama, pa to je nešto stvarno predivno. Od toga čovjek raste, duša nam raste, duh nam raste. Jednostavno smo oduševljeni životom kad smo u kontaktu sa živim. I iz toga zapravo vidimo, uvijek se sve mijenja. I za razliku od onog što smo navikli u gradu, gdje ljudi traže komfor, ljudi traže da im uvijek bude jednako dobro. I onda su šokirani promjenom koja neminovno dolazi. Mi ovdje vidimo svaki dan je promjena. Godišnja doba su promjena. Uvijek je neka promjena, ali život nadvladava. Uvijek, u svemu. Ta ljepota života. I evo, desila nam se neobična situacija nedavno. Čim smo se preselili u tu našu vikendičicu drvenu, poželjeli smo podijeliti naše iskustva sa psom. I uzeli smo jednu krasnu labradoricu i nismo ju htjeli sterilizirati, jer smo htjeli svoje djeci dati iskustvo i sebi da naš pas ima leglo. I to nam se i desilo. U krivo vrijeme, sa krivim tatom, na krivom mjestu, ali s obzirom da se desilo, mi smo rekli, ok, sad je to pred nama, idemo uletiti u to. Tako da smo mi imali kućni porod naše predivne kujice, koja je okotila 7 malih štenaca,
koje smo mi odhranjivali, brinuli za njih evo 2 mjeseca i evo sad je došlo vrijeme da oni koje smo podignuli sa svom ljubavi i brigom i uživanjem, samo da znaš, djeca do 18. godine ih moraš čekat, a mali psiće, 2 mjeseca, oni su već socijalizirani, oni su već spremni za ići dalje. I nama i naše djeci je to bilo jedno iskustvo koje će njih sigurno obilježiti za cijeli život. I tako je sa svim živim što je oko nas. Mi se osjećamo više živi kad smo u okolini koja je živa. Sanja, ti si živuća reklama za boravak u prirodi. Želim se preseliti u prirodu. Samo trebam muža nagovoriti. A za kraj, s obzirom da nam je vrijeme već pri samom kraju, koja bi bila tvoja poruka za sve one koji recimo čeznu za tim, žele biti više u prirodi, ali jednostavno život je takav da su sada u gradu i nemaju drugog izbora. Koja bi bila neka tvoja poruka ohrabrenja za te ljude? Pa ja zapravo ne bih dala nikakve savjete, niti bih htjela ja postavljati bilo kome bilo kakve standarde. Majčinstvo je za mene i roditeljstvo je za mene naš proces, moj proces. To nije za mene više proces odgajanja djece, nego pronalaženja sebe. I u sklopu s tim, ja sam donosila zajedno sa suprugom neke odluke koje su možda bile revolucionarne za to vrijeme u kojem smo živjeli, mi, za nas, za našu okolinu. Ali malo po malo išli smo prema tome da upoznajemo sebe, da budemo autentični prema tome što živimo i da tražimo, da idemo dalje, da idemo dublje. I zapravo je to ono što želim, na što želimo hrabriti bilo koga. Nije stvar da li netko živi ovdje ili ondje, nego kakav proces će u sebi i svojoj obitelji proći da bi došao od točke gdje je do neke točke gdje će biti zadovoljniji, gdje će ispunjavati svoju svrhu, recimo to tako, i gdje će se osjećati da ima mjesto u ovom svijetu s kojim je zadovoljen. Znači, drugim riječima, gdje ima želje, ima i načina. Tako trebamo pronaći sebe. Sanja, hvala ti na ovim krasnim, krasnim lekcijama. Hvala tebi, ono što ja mogu poželiti sebi i našim gledateljima je da nas pozoveš k sebi u goste, da vidimo gdje ti to živiš, da uživamo u toj prirodi. Kad naša kuća bude gotova. Može, zajedno s tobom. Hvala ti, želim ti svu sreću i u privatnom i u poslovnom životu. Hvala ti što si bila naša gošća. Puno hvala i hvala na pozivu. Dragi gledatelji, vidimo se za 2 tjedna, a svoju gošću iznenađenja vam ne želim odati. Morat ćete doći. Vidimo se.